Vidjeli ste. Dobro se osjećam. Sve je prošlo bez ikakvih problema. Stanje u usnoj šupljini kod gospođe Ljubice blago rečeno jako loše. Nastavili smo s preobrazbom odgajateljice Ljubice iz Siska. Stomatologinjin plan da joj stare navlake na zubima zamijeni novima neće se moći ostvariti. Stanje ispod njenih starih krunica bilo je šokirajuće. Ispod starih navlaka zubi su bili potpuno uništene i nisam imala drugog izbora nego vađenje. No Ljubica je odranije imala strah od stomatologa, stoga će doktorica Štimac u njezinu slučaju upotrijebiti najmoderniju tehniku za opuštanje pacijenta. Svjesna sedacija podrazumijeva minimalno smanjenje razine svijesti pacijenta. Definira se kao tehnika kojom se pomoću jednog ili više lijekova postiže stanje smanjene aktivnosti središnjeg živčanog sustava. To je san svih pacijenata da ne osjećaju ništa. Radi se u suradnji sa stručnim timom anesteziologa. Potpuno je siguran. Tokom cijelog zahvata ja nisam imala nikakav osjećaj i jako sam se dobro osjećala. Nakon što su joj izvađeni gotovo svi zubi iz gornje vilice, stomatologinja je pronašla novo rješenje. Ugradili smo implantate i Ljubica će dobiti fiksni protetski nadomjestak i osjećat će se potpuno prirodno. Dentalni implantati su titanski vici koji se ugrađuju u zdravu kost. Njihova namjena je nadomjestiti zubni korijen koji je izgubljen iz bilo kojeg razloga. Krajnji rezultat estetski je i funkcionalno savršeni zub. Ljubice, smitri se. Pa ovime sam čak i ja fascinirana. Ljubice, molim vas lijepo. Kak je ovo dobro, pre dobro. Vrijeme je za još jedan posjet doktoru Bagatinu. Danas ćemo lice gospođe Ljubice dodatno osvježiti preparatima hijaluronske kiseline. Hijaluronska kiselina prirodni je sastojak kože koji se gubi starenjem. Efekt ovog tretmana trajat će od 6 do 12 mjeseci, nakon čega se preparat prirodnim putem razgradi u organizmu. Evo, je li vas boli šta? Ne. Uopće ne? Ne, ništa. Uopće ne. U samo nekoliko minuta Ljubičino lice bilo je zaglađeno. Super, odlično. Odlično. Za blistavi ten i poboljšan tonus našu smo pacijenticu podvrgnuli popularnoj neinvazivnoj metodi pomlađivanja. Uz pomoć face-upa uklonit ćemo rožnati sloj stanica i omogućiti da sva dermokozmetika koju želimo staviti u potkožje daje još veći učinak. Na taj način osvježit ćemo kožu lica, dat ćemo joj blistavost i sjaj, te ćemo prosvijetliti kožu. Božić bijeli dolazi. Božić bijeli začo. S obzirom na to da je godinama imala problema s vidom, Ljubicu smo uputili u očnu kliniku, gdje će uz pomoć najmodernijeg lasera na svijetu biti riješena dioptrije. Gospođo Ljubice, ćemo skidati dioptriju za čitanje, to sad već ima plus 2,5 pri radu na blizinu, dakle gospođa bez naočala ne može pročitati novine i mi ćemo sad to jednim novim zahvatom u našoj kući riješiti za svega nekoliko minuta. Ovaj laser posjeduje samo 30 svjetskih klinika i jedini je neinvazivni koji skida dioptriju bez reza na oku. Gospođa je bila fantastična, mirni, dobri pacijent. Dobro ste mi? Odlično. Gospođa Ljubica smo napravili lijevo oko i ona već sad vidi bolje na blizu nego što je vidjela prije zahvata. Za jedno 2,5 sata će nam slat poruka na mobitel. Možete mi pročitati što piše ovdje? Ove brojeve? Da. 95874. Ljubice! Hej, Jura! Pa jeste dobro? O, jesam. Napredak se već lagano vidi. Još nismo odabrali svečanu haljinu koju ćeš zasjeti na svoj svečani dan. I zato te vodim k modnoj kreatorici. Jako dobro. Idemo? Idemo, da. Neke žene rađaju se sa stilom, dok ga druge s godinama mogu izgraditi. Ovoliko haljina nikada nisam vidjela na jednom mjestu. Prekrasno.
Ovo je san svake žene. Dakle, kada se gospođa Ljubica prvi puta pojavila kod mene u salonu, bila je sva u veselim bojama. Pokušat ću od nje napraviti jednu glamuroznu ženu. Ja sam za vas pripremila tri kombinacije. Hoćemo ih isprobati? Može. Plava čipkasta haljina sa plavim remenom, u što bismo kombinirali bež tonove. Jako je lijepo stoji, ali vidjet ćemo dalje. Drugu kombinaciju koju smo pripremili za Ljubicu bio je čisti glamur. Tirkizna, duga, duga haljina koja se vuče po podu. Treća kombinacija bila je kombinacija u kojoj se Ljubica zaljubila na prvi pogled. Šljokasta, uska haljina. Ona sama kaže da će ju nositi cijeli život. Posljednja stanica Ljubičine preobrazbe. Odlazak je u prestižni studio ljepote gdje ju je spremno čekao cijeli tim stručnjaka zaduženih za promjenu njene frizure i make-upa. Taj nezdrave kose krije se u njezinoj njezi, no isto tako i u korištenju odgovarajućih preparata. Gospođa je došla sa jako velikim izrastom i na vrhovima imala poprilično jednu ispranu crvenu boju. Ono što je naš prvi korak bio, ako želimo uopće promijeniti boju, je bilo da skinemo tu njezinu staru boju i nakon toga smo ju bojali u te željene nijanse, a željene nijanse su nam bile jedni lijepi bež čokoladni tonovi. Što se tiče samog šišanja, odlučili smo više napraviti jednu lijepu mladenačku frizuru. Na gospođi Ljubici radimo jedan glamorozni make-up. Koristimo umjetne trepavice, eyeliner i prekrasan crveni ruž. Tijekom svoje preobrazbe Ljubica se podvrgnula korekciji nosa i donjih kapaka, faceliftingu, liposukciji brade te dermabrazi područja oko usana. Lice je pak dodatno zaglađeno s pomoći injekcija hijaluronske kiseline, a tonus poboljšan neinvazivnim face-up tretmanom. Najmodernijim laserom na svijetu oftalmolozi su joj samo nekoliko minuta uklonili dioptriju, dok joj stomatologinja rekonstruirala cijelu gornju čeljust ugradivši titanske implantate presvučene najkvalitetnijim porculanom. Na posljedku smo ju u potpunosti promijenili styling. Stigao je trenutak koji ste svi čekali, pa pozdravimo novu Ljubicu. Evo, gospođo Ljubice, makeover je napokon gotov, promjena je više nego vidljiva, no što vi o svemu mislite? Pa moji dojmovi su sjajni. Sva iskustva koja sam imala s ljudima s kojima sam bila u doticaju tokom ovog vremena su samo za pohvalu i ne mogu nikoga zasebno ovdje izdvojiti. No ipak, koja vam se promjena najviše svidjela? Osmijeh i nešto što sam ja silno željela. Mislite li da će se vašoj obitelji i prijateljima uskoro svidjeti ono što će vidjeti nakon što dođete doma? Mislim da, apsolutno, svima će se svidjeti.